medija. Još jednom vam zahvaljujem što ste došli na našu presicu i što ste nam dali priliku da predstavimo naše mjere. Naš motiv za današnju presicu bila su nedavna dva ubojstva žene i trenutno stanje vezano u seksualno zlostavljanje i uznemiravanje žena u kulturi. To je strašno, mi to ne možemo gledati, to je nedopustivo. Mi kada dođemo na vlast, mi ćemo iskorijeniti svako nasilje nad ženama i borit ćemo se za ravnopravnost žena. Kako ćemo to učiniti konkretnim mjerama? Kada gledate druge političare ovih dana, svi su puni priče o zaštiti ljudskih prava, prava žena, ali niko ne predlaže konkretna rješenja. Mi smo to drugačiji od drugih i po tome se razlikujemo najviše od svih stranaka. Mi smo sa svojim timom stručnjaka osmislili set mjera, napravili smo istraživanje na korisnicima i napravili smo mnogo sastanaka sa udrugama za zaštitu žena i zajednički smo uz takozvanu kombiniranu socijalnu politiku osmislili ono što treba napraviti. Koji je problem sa ženama i zašto se žene zlostavljaju u hrvatskom društvu? Zbog neravnopravnosti. Dakle, počinitelj prilazi žrtvu zato što je ona u neravnopravnom položaju i zato što misli da to može raditi. Ono što je drugi problem je da se nasilje ne prijavljuje. Na svako jedno prijavljeno nasilje ima 10 neprijavljenih slučajeva nasilja, što je prestrašno. Mi moramo motivirati žrtve da prijavljuju nasilje, ali isto tako trebamo ih razumjeti ako one ne žele prijaviti nasilje i ako žele se zapravo suočavati sa svojom traumom i ne baviti se dugim sudskim procesima koji dodatno traumatiziraju jer ponovno moraju prolaziti kroz te sve scene koje su proživjele. Tako da čekati da žene prijave nasilje i da se onda suočavamo s time nije rješenje. Rješenje je da napravimo društvenu klimu koja će činiti to da se prepozna nasilje, bilo od same žene, da ona bude u dobroj volji i da bude motivirana da to prijavi, da se osjeća dobro, da je društvo ne osuđuje zato što je prijavila nasilje, da ne propitkuje je li ona kriva ili nije. Žrtva nikad ne može biti kriva zato što je joj se dogodilo nasilje. Isto tako, mi smatramo da treba provoditi viktimizacijska istraživanja periodično, dakle to su anonimna istraživanja gdje se žrtve pita jesu li bile žrtve, jesu li prijavili nasilje i na taj način se mapira nasilje po županijama, po spolu i možemo raditi analize, možemo detektirati gdje se nasilje događa, zašto se događa i reagirati. Ključna stvar za rješavanje nasilja je prevencija. Mi predlažemo preventivno djelovanje od rane dobi. Dakle, kroz obrazovanje učiti djecu o ravnopravnosti spolova, učiti djecu da nije dobro činiti nasilje nikome, ni ženama, ni slabijima od sebe, ni svojim vršnjacima. To se može napraviti kroz obrazovni sustav. Također, mi predlažemo da počinitelji nasilja također prolaze tretmane o vlastitom trošku, dakle da prolaze kroz psihološke i komunikacijske treninge, jer samo kažnjavanje nije rješenje da se nasilje smanji. Također mi predlažemo da žrtve koje su bile u sigurnim kućama dobiju osiguran smještaj u stanovima za javni najam. Također, mi želimo zapošljavati socijalne radnike u školi koji će prepoznavati obiteljsko nasilje na vrijeme i na vrijeme reagirati jer je međuresorna suradnja ključ. Trenutno je nema jer je sve komplicirano i puno administracije i često ti obiteljski problemi ne dođu do stručnjaka na vrijeme i na vrijeme se ne reagira. Također želimo uspostaviti timove i tu želimo zapravo napraviti suradnju sa civilnim društvom koje je ključ suradnje, koje je ljepilo između tvrde administracije, tvrde uprave i krajnjih korisnika i oni znaju kako napraviti stvari, jako dobro rade stvari, samo im je potrebno veće financiranje što se može napraviti kroz EU fondove. Mi želimo da zajedno s njima država osmisli programe koja će raditi s obiteljima, koja će učiti obitelji o mirnom rješavanju sukoba i o pozitivnoj komunikaciji. I na taj način želimo ostvariti pozitivnu klimu koja će biti klima bez nasilja u Hrvatskoj.